Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli još jedno izdanje emisije In Familia Dei. Naši današnji gosti posvjedočit će kako pobijediti strah u vlastitom životu. Kako onaj strah od egzistencije, od braka, od poslanja, pa čak i od podizanja glasa, i to za dobre i plemenite teme. Naši današnji gosti su Sara i Ante Čaljkušić. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Hvala si, Marija. Uvijek je. Drago mi je da ste ovdje s nama. Prvenstveno zato što nam se približava evo nova sezona, odnosno i Korizma i inicijativa 40 dana za život, čiji ste zapravo vi nositelji u Hrvatskoj. Ali ono što je kod vas lijepo i bitno je to nekako taj strah koji ste uspjeli pobijediti, koji u današnjem svijetu zapravo koče ljude da daju sve od sebe i da se predaju Bogu u potpunosti. Kako ste se vas dvoje uopće upoznali? Niste iz istog mjesta, niste kilometarski blizu živi. Ja sam iz Splita, Ante iz Zagreba, ali eto, upoznali smo se ipak u Dalmaciji. I ono što je zanimljivo za naše upoznavanje, mi smo se zapravo često mimoilazili. Saznali smo to tek kroz vezu kasnije da smo bili negdje na istim događanjima. Bili smo jednom na istom rođendanu, što je bilo presmiješno. Antu je nemoguće ne primijetiti, ja ga nisam primijetila. Bili smo na jednoj promociji knjige. Ja kad sam pjevala u mom zboru na Jarunu, su mi prijateljice pronašle jednu snimku gdje sam ja bila na pozornici, Ante, znači svi su ljudi gledali naprijed nas kako pjevamo, Ante je gledao u kameru i glupirao se, i to je bilo jako smiješno, tako da imamo to i dokumentirano. I ni tada se nismo upoznali, ali evo, kad je bilo pravo vrijeme za to, onda je eto to. Kako je izgledao taj prvi susret? Je li onda on prošao zapaženo? Pa čak nije ni tada, on je prvo mene primijetio na oltaru. Bili smo zajedno na postirama, ljetovanje sa mladima, sa Dondamirom Stojićem. Svatko tko je bio studenata zna koliko je teško tamo dobiti termin. I ja sam nekako uspjela preko veze s mojom sadašnjom kumom dobiti jedan termin u kojem nije bio Ante. I tek kasnije, kad sam se ja nekako vratila, bila sam, kad je bio vikend, išli smo zajedno s Dondamirom Stojićem, znači kad je završio prvi termin, išli smo na Mladi fest. Ja sam jako htjela ostati na tom Mladi festu, ali nije nigdje bilo smještaj, isto je jako bilo teško naći smještaj. I bila sam sa mojom prijateljicom i prijateljem u pratnji, sa Dondamirom Stojićem, koji je tamo imao svoj nagovor isto za mlade. Meni je bilo jako lijepo, ali su mi postira jako nedostala i htjela sam se tamo pošto poto vratiti. I rekla sam, evo Bože, ako je tvoja volja, ti ćeš to srediti nekako da ja tamo opet dođem. I stvarno, moja prijateljica je rekla, daj, pitat ću ja svoga dečka, možeš, on je tamo sređivao taj smještaj za mlade. I rekao, ja ću sad njega pitati da ti dođeš opet s nama nazad, da se vratiš. I naravno, trebalo reći Dondamiru da su oni mene opet sredili da se ja vratim tamo. I tako, eto, Dondamir je nekako pristao, nije mu bilo lako, ali eto, kao pristao je, i tako smo se mi tamo upoznali na postirama. Ja rado volim pjevati, ja sam pjevala tamo na klanjanju za mlade i tamo me Ante primijetio. Ante, je li glas privukao Antu? Pa ja sam nekako u svom svijetu bio onako na 100 strana jurio i sve, i sad kad je trebalo biti, kad smo čekali Damira Stojića da donese presveti oltarski sakrament na oltaru, bio sam onako miran. I inače onako nisam uvijek miran, i tamo sam stajao i odjednom neko počeo pjevati, predivan glas, i ja ovako sjećam se kao da je bilo danas, a stvarno to ono što se kaže kao da je bilo danas, u ovom slučaju je istina. Ja stojim onako, čekam, i odjednom neko počne pjevati, ja podignem, Isuse Bože, kako ova cura predivno pjeva. To mi je bio prvi moj komentar u sebi. To sam prenio prijatelju koji isto ovako gledao. Divio se i rekao sam, moram ovu curu upoznat, Bože. I nakon klanjanja, nakon adoracije, smo nekako bili na nekom ležernom druženju ispred pastornog centra, gdje sam ja uletio u nekom svom stilu, i to je bio prvi moj kontakt sa Sarom. A zanimljivo je kako je meni bilo to
to ljeto, jer baš to vezano je za ovu temu, dobro, nije sad tu bio, pa bio u pitanju neki strah, hoću li ja ikad biti sretan, zadovoljan ako ne upoznam osobu svog života, jer se toliko silno želimo ženiti. Bože moj, sam sam, imao sam 25 godina. Neko bi rekao, pa dobro, mladci, ne, ja sam tio već sa 20 se oženiti. Ono, ali čekaš, di, pa ono, ideš malo na stranputice, ideš tu tražiti ljubav, ideš u crkvenim krugovima tražiti ljubav i nikako nije bilo tog trenutka da sam upoznao osobu koju zaista želim oženiti, i ona mene, luda se za mene. Ali onda sam baš na tom koncertu, kad je bilo prije da se vratim, kad je Sara pjevala na Jarunu, tio uletiti tamo među zboraše gdje su pjevali i malo se glupirati, onako, pjevat s njima. I 2 metra sam bio Care. Rekao sam, ma dobro, neću sad, ajde, da neka, nećem oduzeti ovu feštu i odem ja, da ne budem u centru pažnje. I sad se vraćam na ovaj trenutak i ja sam mjesec i nešto dana na otoku Krapnju, prije Brača, predao gospodinu sada svoj život. Tamo je na tom tečaju kršćanstva kroz Silju predivan program i imaš vrijeme za samoću. Otišao sam u lokalnu crkvu i doslovno počeo moliti srcem, predavati Bogu svoju prošlost, sve koje sam ja povrijedio, sve koje su mene povrijedili, posebno po pitanju djevojaka, i počeo sam plakat i napravio sam onu prostraciju na podu. Ležao sam i predavao Bogu sam svoj život i rekao, Bože moj, bio sam, ne bio sam, bio svećenik, ne bio svećenik, živio laički celibat ili bio obiteljski čovjek, bit ću sretan i radostan jer si ti izvorište radosti i sreće. Prepuštam ti sebe, ovo ropstvo, i znam da će tvoja volja mene učiniti sretnim, predajem ti se. I evo, baš to ljeto imao sam tu sreću, ko zna šta bi možda bilo za godinu dana, da sam upoznao Saru, a tih dana mi je ona meni istrekla da je otpustila tu svoju čežnju koja je na neki način bila i robovanje željom da uđeš u brak, da budeš s nekim jer će to biti ispunjenje tvoje sreće. A to je pogrešno. Ne. U Bogu je radost. Kad Bogu predaš svoj život, Bog će ti sve posložiti onako kako treba. Dakle, mi smo to pustili zapravo u istom trenutku. Rekli smo, evo Bože, nama je sad skroz sve jedno i ti sad radiš što hoćeš, i tad je stvarno Bog djelovao. Mm-hmm. A mi smo u tom periodu, kad smo se mimoilazili, ja sam tada molila za svoga supruga. Rekla sam, ja ću prikazivati 13 utoraka Svetom Anti. Molila sam po preporuci patera Frki na onu deseticu za hrvatske branitelje. Tamo sam i pjevala u crkvi na Jarunu, gdje su isto branitelji, znači. I bilo je isto zanimljivo kad smo se vraćali sa postira na tom istom trajektu gdje je bio i Ante. Sam ja govorila mom prijatelju, znači ovo mi je sad 100. hodočašće gdje ja idem u Sinj, ovo mi je sad zadnje i više neću ići, evo ako će Gospa djelovat, neka djeluje, ovo mi je sad zadnje što idem. I tad sam išla i stvarno kasnije nisam više ni imala prilike ići. I baš je to bilo zanimljivo. Stvarno to zadnje je urodilo plodom. A meni je bilo zanimljivo. Dakle, ja sam to prvi zaželio, ali nisam htio odmah uletiti Sari sa tom pričom, jer sam ja već rekao, idem u ovo i jedino Bože ako je moja žena. Ne želim ništa. Jedino ako će biti moja žena, ali to ne mogu znati. Dakle, morat ću nekako prepoznat jel to ako dođem u kontakt sa Sarom. Ali sam osjetio u srcu da prvo krenem nekako onako prijateljski. Ja sam njoj poklonio cvijeće. Ja sam njoj dao jedan buket cvijeća, oleandar. Nisam znao da je to otrovno cvijeće, ali je to dočekalo u njezinoj sobi na krevetu na jastuku. I onda se svi pitali u pastoralnom centru, pa ko je to poklonio Sari cvijeće? I onda su počela nagađanja. I na kraju sam ja rekao, ali sam rekao, Sara moja, ti si mi uljepšala ovo ljeto i ovo mi je najljepše ljeto u životu, ali shvati ovo prijateljski. Dajem ti kao prijatelj koji te cijeni, poštuje kao dijete Božje. I to je njoj nešto bilo posebno. I onda poslije, kroz to ljeto, smo se više upoznavali, prijateljevali, jer sam ja i ljetao, jer ja i u Splitu, jer su moji isto tamo u Splitu. Tako da smo, evo, uspjeli imati jedno kvalitetno vrijeme za upoznavanje. Da. U biti ovo vaše vrijeme, možda u kojemu ste to otpustili, tu svoju navezanost za bračnog supruga, je bilo možda preslagivanje prioriteta. Boga ste stavili sigurno na prvo mjesto, onda supružnika, pa evo tako sad i djecu. A kako je to funkcioniralo s obzirom na Split, Zagreb i koliko dugo? Pa dobro je funkcioniralo jer sam ja studirala u Zagrebu.
Ja sam tu došla zbog faksa, završila sam u Bovu na muzičkoj akademiji, sviram. I nije mi bilo lako otići u Zagreb, ali navikla sam se tu jako lijepo i mi smo nastavili tu družiti u Zagreb. Znači, to ljeto smo bili dole, njegovi su dole, djed i baka. Tako da smo ono, imali vremena se družiti i dolje i tu. E, zapravo je jako bitno kroz taj period, mi smo se jako i brzo zaručili i bitno je da se upoznaš jako dobro s osobom koji ideš u brak, naravno. I mi smo nastojali zapravo da zajedno molimo svaki dan da je nama Bog tu temelj, jer eto, ipak je ona prvo mjesto, a tako lako zapravo sklizne s tog prvog mjesta da mi zapravo to ni ne idemo uvijek za tim. Nekad čak i kad se zaljubimo, možeš ti u zaljubljenosti stavljati. Ja sam vjerojatno i Antu nekad stavljala na prvo mjesto i on mene. Ali eto, to, važno je i to isto uočiti. Da, da, i pratiti. To se definitivno dogodilo kod mene. Da sam ja opet i u toj zaljubljenosti i svemu opet nekako... I to je bio Bog temelj. To smo i mi i govorili o predbračnoj čistoći, o bračnoj čistoći i redovito išli na vjeronauke i bili, živjeli crkvenost. A opet sam se navezao. I onda sam to poslije opet otpustio i gledam, Bože moj, kako si ti divan. Ti znaš da ću ja opet tebe staviti na prvo mjesto, pa onda sa Saru. Pa sad kad vodimo inicijativu 40 dana za život prošle godine, kroz dva mjeseca i opet sam inicijativu stavio na prvo mjesto, pa su se neke stvari malo ovako poljuljale u privatnom životu, pa se opet vratim. To je ta jedna pustolovina života s Bogom, znači da je Bog milosrdan, da te Bog ljubi i da je strpljiv s tobom i da te vodi. A sad ti čuješ kad kad više, kad kad manje. No važno je to temeljno opredjeljenje, a to je uvijek Krist. Dakle, kristocentričnost života. I kao ljudi idemo, gibamo se lijevo desno, ali evo, ako si kristocentričan, Bog te dovede opet na pravi put. Tako da i ta navezanost koja je bila, kao što je prije bila navezanost da upoznaš nekoga, stavljao si veze na prvo mjesto, uvijek imaju te oblike strahova. Dakle, nemaš potpuno povjerenje u Boga i onda na neki način svojim snagama sebi želiš osigurati tu neku sigurnost. Svjesno ili nesvjesno. Mi smo jako, svi smo mi navezani i u svim stvarima i moramo biti slobodni od toga, sloboda istinska u Bogu. Evo, tako da mi je drago da je ova tema baš strah i znam da ćete nas još tu sada još malo provesti kroz neke stvari da vam odgovorimo. Znam da vam nije bilo lako i da ste trebali pobijediti taj strah i predati Gospodinu. I kada ste kretali u brak i prije braka je bilo posebnih kušnji, evo, od onih materijalnih do duhovnih. Niste tako imali... Prvo ti nije ti sve jedno kad ti razmišljaš, kad stupaš u brak, kako će ja staviti ruku na raspelo i reći ja ću ti biti vjerna cijeli život, što ako to ne budem? Uvijek ti je neki strah, što ako nam se nešto dogodi, ako nećemo biti situirani. Uvijek je neki strah prisutan, ali njega treba razbijati. I meni je jako pomogla činjenica kad sam shvatila da sam ja zapravo u trenutku kad sam izgovarala taj zavjet, ti tada kažeš tako mi je pomogao Bog, blažena djevica Marija i svi sveci Božji. Znači ja u tom trenutku zazivam zagovor svih svetaca da nas čuvaju i onda taj brak mora biti blagoslovljen, mora biti uspješan, to je sigurno će biti. Kažu da je 97% sakramenata, 3% je ono naše što mi predonosimo braku. Tako da jako je velik blagoslov. Jako velik blagoslov su i same zaruke, a naravno sam sakramenat još i više. Uh-huh. Je li bilo nekih posebnih trzavica prije ili za vrijeme braka za koje mislite da bi možda isto donijeli neku realnu sliku bračnog života i kako bi uopće mogli razbiti taj strah? Jer mnogi ljudi i bježe pred sukobima. Danas se brakovi raspadaju, nažalost, jer ljudi ne znaju komunicirati i ne žele. Jer imaju strah i od toga, i od sukoba, i od rješavanja istog. Pa ima. Svakako da uvijek ima tih konstruktivnih rasprava, a ima i rasprava u koje su uzrokovane strahom. Uh-huh. Jer treba i razlikovati jedan realni strah i kada si oprezan, onako kada promišljaš o budućnosti odgovorno, a kad te stvarno obuzme strah i onda promišljaš o budućnosti na jedan način koji nije zdrav. I dobro je razmišljati o tome. Evo,
gdje ćemo živjeti, koja će nam biti primanja, kako ćemo organizirati svadbu. Sve to je dobro dok ne dopustiš da te to obuzme i preuzme i onda postaješ rob toga također. I to onda treba svakodnevno otvoreno razgovarati. Važna je ta bliskost i otvorenost, povjerenje u drugu osobu, ali povjerenje prvo u Bogu, a onda kroz Boga i u tu drugu osobu. Uh-huh. I onda smo mi razgovorima rješavali bilo konflikte, bilo te neke teme o budućnosti. A opet, kada nismo znali, uvijek bi prije nekog ozbiljnijeg razgovora se išli pomoliti. Da bi molitva bila temelj našeg zajedništva i onda pročišćeni, kroz molitvu, možemo pročišćeno i razgovarati o nekim stvarima. A evo, sada kažem jedan konkretan primjer. Primjerice, mi smo u vezi vidjeli kako smo suzdržavali se od fizičkih nježnosti, imali smo vremena za razgovor. I vidio sam ja, Sara ima dosta mana poslije par mjeseci, vidiš čovječe, to sa smijem reći, imamo uvijek jednu manu koju možemo zgovoriti, ona kasni. Čovječe, pa kud Sara kasni, dođem ja, rekli smo u 7 nje, ona tek tamo u 7:30 se počela oblačiti, sad u 7:45 mi je dolja. Ja lud, ono, hladno, zima, smrzajem se, ono, zima, sve. A kod druge strane, Sara vidi kod mene jednu eksplozivnost, vidi jednu narav koja je temperamentna, pa budem osoran, pa reagiram naglo, nisam nježan. I onda to povrijedi osobu. Povrijedi posebno s onom s kojom si blizak, jer ona ti daruje sebe, ljubav, a onda ljubav želi biti ljubljena. Kad te neko drugi povrijedi, ako nisi s njim u kontaktu, ok, ali ako ti s tom osobom sad želiš dijeliti budući život, kako ćemo? I onda smo mi znali imati i tih razgovora i do 12, i do 1 ujutro, ili preko, do 3 ujutro preko telefona, ako bi imali raspravu, jer nismo htjeli dopustiti da neko od nas ode leći ožalošćen, ode leći tužan. I uspjeli smo, Bogu hvala, milost, evo i nakon 7 godina braka, da ni jedan jedini dan nismo prespavali, a da se nismo prije pomirili. To je važno. I onda kad ti vidiš te strahove, kako ću ja sa ženom koja će uvijek kasniti, kako ću ja sa mužem koji će biti ovakav, onakav, osora, ne znam, ti se posvećuješ kroz tu osobu. I to je poanta te različitosti. Dok smo mi spoznali, to je Damir Stojić nam pomogao, da ti je druga osoba dana tu sa svojim različitostima pozitivnim, da ti to pozitivno uneseš u svoj život, ali i negativnim, da osoba se kroz tebe posveti i popravi to koliko može. Ali isto tako, umijeće ljubavi je da i prihvatiš nešto što je dio neke osobnosti koja će se mijenjati kroz cijeli život. To je onda ljubav, kada je teško. Tada je nama bilo lakše pobeđivati te strahovi. Ti strahovi su postali više, iskužiš da to nisu strahovi. Jer ti zapravo znaš, ako si u molitvi, ako si u Bogu, ako praštaš, da ljubav pobjeđuje sve. I da se vratim samo na onaj primjer materijalni koji je najčešće, čak i u crkvenim krugovima. Hvala Bogu, drago me da Sara i ja tu nismo imali strah, već smo se kao studenti oženili. Nisam ja imao posao, niti Sara imala posao. Imali smo, Bogu hvala, od naših roditelja, kupili su nam stan. To je dakle bio jedan dobar start, Bogu hvala. Ali sve smo počeli graditi malo po malo i nikada nam nije usfalilo kruha ili toploga mlijeka ili da nismo mogli platiti režije. To tako nas je milost vodila. Tako da mi tu u startu nismo imali taj materijalni strah koji je zapravo najčešći. Ali ja bih htio poručiti evo svim ljudima, svim zaručnicima koji gledaju emisiju, nemojte se bojati toga. Neki onda izgube godine, 2, 3, 4, 5, dodatno, ali neće nikad biti idealno, ljudski gledano. Ali Božji gledano sve je idealno. Pa Isus se rodio u štalici. Pa Isus je prihvatio najveće siromaštvo. Pa majka Božja rekla je da nečemu što je nelogično. Rekla je da, dobro, neka mi bude po riječi tvoj. Prihvatimo to Marino, da prođemo kroz tu postolovinu. I sve će biti dobro ako nas Bog vodi. Evo. Ljudi često kad imaju, kako da kažem, kad imaju strah da će nešto izgubiti, za to se vežu i onda im to postaje zapravo broj jedan, ponekad i Bog u životu. I ne iskuse zapravo tu radost i slobodu od materijalnog. Primjerice, vi ste, to mi je jako lijepo bilo kod vas, htjeli posvjedočiti o radosti davanja desetine. Što je danas i za katolike nekad, joj, to mi je malo previše. To je možda prije bilo, sad ja ne bi. Nalaze razlog kako to ne bi
prigrlili obje ručke. Zapravo je ta radost davanja desetina, ako uistinu i daješ u radosti, ona ti se uvijek vraća. To nikad nije gubitak. Nama se uvijek vraćalo i puno više nego što smo mi dali. Mi čak i recimo kad bi došli ono što se kaže ispod nule, uvijek se našao neko ko je osjetio potrebu i rekao i od prijatelja, evo imam osjećaj da vama trebam sad dati neki novac koji sam skupio, što je nama bilo totalno baš iznenađujuće i vidjeli smo da je to baš Božja ruka, ono, da u svakom trenutku proviđa i ovo što Ante rekao, nama nikad ništa nije nedostajalo. Bog ne uskraćuje, uvijek brine. Uvijek daje. Meni je isto, mi smo spoznali to preko naših prijatelja koji su rekli da u Starom zavjetu Bog je rekao kušajmo u desetini, sad govorim svojim riječima, parafraziram. Kušajmo i vidjet ćeš blagoslove. Inače, Boga ne smiješ kušati, ali u desetini kao da je rekao vidjet ćeš blagoslove velike. Ali ono što sam primijetio poslije, desetina pripada Starom zavjetu. Nas Isus poziva u Novom zavjetu, daj sve što imaš. Razdaj sve što imaš i budi moj. Dakle, što to znači? Da u trenutku kada vidiš da nekome trebaš dati svoje vrijeme ili novce, osjetiš po tom trenutku koliko je potrebno i daš katkad 5%, katkad 50% ili sve što imaš za dotičnu stvar, to je ono evanđeoski. Mi se katolici još danas borimo i ponosimo kakav time, evo dajem, počeo sam davati desetinu. To je dobar korak naprijed, ali još veći, još milosniji kad nisi ni ovisan o toj desetini. Jer se nama dogodilo jedno vrijeme kad smo tih par mjeseci davali desetinu, aha, sad ću računati točno u kunu koliko sam imao taj mjesec, e sad ni kunu više, ni manje, ako bude manje neću se držati toga, pa ajde dodat ću još koju kunu. I onda sam skužio, čekaj malo, pa nije Bog proračuna tako, pa daću 15%, 20% ako treba. I tad kad smo bili, oslobodili se tog straha od neimanja, nekako na čudan način dobili smo puno više i materijalno natrag nakon što smo dali. I to je, znam da je to sad težak govor, tvrd govor i izazovan govor. Bog nas naravno poziva da budemo racionalni, da ne dajemo sad, evo Ante to rekao na televiziji, sad ću ja. Ne, promišljaj cijelim svojim bićem, umom, duhom, srcem u trenutku koliko možeš dati za određenu situaciju, određenom čovjeku ili određenoj zajednici. I kada se oslobodiš tog straha, tada vidiš zapravo koliko je život lijep. Koliko je život lijep u malim stvarima, isto tako i u velikim stvarima. I evo, to što je Sara rekla, ona mi je tu dala to ohrabrenje, meni je trebalo to jedno ohrabrenje. Primjerice, ja sam se švercao kao student u tramvajima i uvijek, redovito. Ono, to bi bila i fora, bježat. Ja sam volio igru raditi, ja sam to kakad iz neozbiljnosti svoje radio. Rekla mi je Sara, pa Ante, ajde malo budi sad tu vjeran u malom. Pa dobro, sad ja sam u drugim stvarima, ali ovo mi je malo štos, pa šta ću sad davati za dvije stanice 10 kuna? Još tad nije bilo 4 kune. Ajmo sad dogovoriti to. I vidjet ćeš, neće ti nikad ništa usfaliti. I vjeruj mi. Ivana moja, kad smo mi počeli tu biti revni, ja, još veći blagoslovi. A danas se još uvijek bore i studenti i katolici, pa dobro, pa ne, daj te 4 kune. Budi u moralnom smislu, daj za ono što se tebe traži, pa Bogu zahvaljujem na tome. Tome nekom više znači to, živi od toga. I tebi će se vratiti. I to je istina živa. Mm-hmm. Istina je. Bog vraća. Nikad ne ostaje dužan, ako možemo to tako reći pod navodnicima. Međutim, imam osjećaj da kad su ljudi na ovoj emisiji, gledatelji kažu joj kako je to sve lijepo, tim ljudima je krasno. Vi ste sad progovorili o realnosti i ono, hvala vam na tome. Ali ima i teškoća, ima i teških trenutaka koje valja proći s Bogom i vi o njima rado svjedočite jer opet se kroz njih Bog proslavljao. Htjela sam vas pitati, evo, da posvjedočite ti, Sara, kao majka o Benjaminu. Tko je Benjamin i što je on znači za vaš život? Da. Benjamin je naša prva beba. I mi rado pričamo o njemu zato što njega smo jako rano izgubili i neki ljudi ne smatraju uopće životom trudnoću od 7-8 tjedana, a mi baš rado svjedočimo, eto, to je taj naš doživljaj te rane trudnoće, da je to zbilja bio život, iako srce nije kucalo. To je meni bila jedna isto kušnja, Bože, ono, ako srce ne kuca, šta to znači da nije ni bio živ? ali bio je. Tako da mi smo prošli taj neki težak period u životu, ali ono, volimo govoriti o tome,
Što je za vas značilo to prvo dijete? Što vas je naučilo? Mi nismo bili na to toliko možda spremni, jer se dogodi jedan disbalans hormonalni i dogodila se ta trudnoća koju smo mi možda odgađali zbog mog fakulteta, ali smo rado prihvatili tu bebicu, jako smo se radovali, bili smo sretni i čak smo svima i govorili. I onda ti nije kasnije bilo lako reći da smo tu bebu izgubili, ali opet smo željeli reći za nju da se zna da ona postoji. I to je naš mali obiteljski svetac kojemu se mi molimo rado, kako sam ja njega izgubila dok sam studirala. Onda sam baš posebno se njemu molila kad sam imala diplomski koncert i osjetila sam jednu jako veliku njegovu prisutnost i jako sam osjećala dok sam svirala da neko za mene moli. I ne znam, evo, meni bilo jako teško, išla sam tad, upadala sam u razna stanja, baš sam bila nekako depresivna, nisam voljela ići gdje je puno ljudi. Odlučila sam se u jednom trenutku kad sam rekla sad je stvarno ono dosta da trpim to stanje, odlučila sam se ići na hagioterapiju i rekla sam Bože, ja ti prepuštam ovu osobu koja će mene tu pratiti. Jako sam bila skeptična, rekla sam ko meni tu može pomoć. Ono, kad sam ja krenula pričati s tom asistenticom, ona mi je rekla svoje iskustvo da je ona imala dvije bebe koje je izgubila. Jednu bebu je samu porodila dok je bila na WC-u. I meni je to bilo prestrašno. Ja sam se pitala, Bože, što je moj problem prema problemu ove žene? Ono, baš mi je Bog pokazao da ima, naravno, svaki slučaj je težak, ono, ali da ima i puno gorih situacija i nekako mi je rekla nemoj ti to analizirati previše. I stvarno kad sam prestala to analizirati, pitati se jesam li možda ja tu nešto kriva, što sam mogla drugo napraviti i tako, kad sam to prepustila Gospodinu, te isto boli, strahove, dogodilo se istina, nepovjerenje u Gospodina zašto on to dozvolio, ali kasnije sam, nikad neću znati razlog zašto, ali sam vidjela da to mogu tu svoju situaciju iskoristiti kasnije u razgovoru sa trudnicama koje nama dolaze. Jer sama doktorica kad mi je pripremala za keretažu rekla to nije jednostavan zahvat, to se može puno toga iskomplicirati. Znači to nije nešto rutinski, to je ipak ono operacijski zahvat i nije bezazleno. Tako da sam ja to primjenjivala u razgovoru sa našim trudnicama jer sam znala koliko zapravo ti proceduru moraš proći da bi išao na zahvat. I to smo eto iskoristile na taj način i molimo se našem malom svecu i Bogu hvala, evo imamo i dvoje djece još uz njega. Znači mi svima kažemo da imamo troje. Što jest, tri su duše ipak. Da. Mi smo krstili dijete u duhu u Palmotićoj ulici gdje su naši dragi Isusovci za vrijeme pretvorbe. Rekli smo ko roditelji, Benjamine, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Tako da to krštenje u duhu već je dugo, dugo prisutno u crkvenim krugovima i svakom roditelju koji je imao spontani isto preporučamo da da djetetu ime i da ga krsti u duhu i da je ta tvoja želja krštenje već crkva za rođenu djecu koja umru, a nisu kršćena, ako su roditelji imali želju da ga krste i planirali, već je kršćeno željom roditelja. Ovo je jedan drugačiji oblik gdje nema nekog službene procedure od strane crkve kako s djecom koja imaju spontane, ali naši dragi svećenici koji su pro-liferi, koji proučavaju dugo tu temu, su jako lijepo to iznijeli među vjernicima i svi koji su krstili djecu u duhu na taj ili slične načine osjećaju jednu lijepu, duboku povezanost i sa Bogom i sa tim djetetom. I prva dva tjedna kada je Sara, kada smo znali da smo imali spontani i da će morati na kiretažu, da dijete nije samo izašlo, to jest organizam nije sam
se oslobodio djeteta, onda smo, meni je bilo jako teško prodati. Ja sam tu proživljavao jako tešku kalvariju, da. Bože moj, neka se dogodi čudo ako je tvoja volja, ali evo, neka bude tvoja volja. I Sara je bila tu jača. Ja tu kao muškarac nisam bio toliko snažan i jak i spreman, jer nam niko nije o tome govorio u formaciji prije. Uvijek se u crkvi govori divota, divno, prebraća, braća, čistoća, dođe to brak, sve je dobro. E, tek sad, zadnjih 10 godina, svećenci koji vode te tečeve su primijetili od parova koji su prošli da treba govoriti o tome što možemo očekivati u braku. Evo, naša prijateljica koja je u duboko u vjeri nije mogla nakon rođenja prihvatiti dijete, doživjela je postporođenu depresiju, nije mogla podnijeti dijete i o sebe okrivljavala, a to je zapravo sve bilo zbog hormona i svega, a niko to nije prigovorio. Zato sada mi imamo cjelovitu formaciju naših mladih, kroz udrugu imamo program o prebračenju i bračnoj čistoći i govorimo ujedno isto tako šta oni mogu očekivati u braku, ali naravno da se ničega ne boje. Sari je pomogla hagioterapija, godinu dana išla, tako da smo mi iscijelili rane spontanog pobačaja i ja sam to uspio brže. Sari je dulje trebala, ali u tom trenutku da, u tom trenutku je njemu bilo jako teško, a meni je bilo kasnije jako dugo teško. Zato evo, muškarci, dragi muževi, od prvog trenutka budite spremni i jaki i zato je važno da ovo kažemo, jer se može dogoditi nekome. Da. Može se nekom dogoditi pa neka budu, evo, da, jako spremni. Puno je spontanih pobačaja, nažalost, a jako puno parova koji... 60% završi spontan, ja mislim. Tako je, rekla mi je ginekologica već na prvom pregledu, budi sretna da si uopće ostala trudna, da 40% trudnoća uspije sretno završiti s porodom. Znači, to je jako veliki... Velika je to milost. Da. Treba zahvaljivati Bogu i na djeci koja su rođena i gledati naravno. Kao dar. Naravno. I sad ono pitanje zbog kojeg sam vas isto pozvala, a tiče se... javne djelatnosti katolika u svijetu. Mislim da je to jedan strah koji je ukorijenjen među nama. Sad je li to zbog mentaliteta u kojemu smo odrasli ili zbog onoga ma šuti, ajde šta ti znaš, šta ćeš reći. Jel? Pitanje života od začeća, pitanje života kao neređenog djeteta kao nešto što se cijeni od prirodnog začeća do prirodne smrti. Imam osjećaj da je katolicima teško ustati i podići svoj glas, reći ma dobro, svako ima, ma ja to mislim, nek on misli šta hoće. Zapravo činimo grijeh propusta ako drugome ne kažemo istinu i tu vidim neki strah. Veliki je korak za Hrvatsku bio trenutak u kojem se oformila inicijativa 40 dana za život Hrvatska. Evo, pa možete, evo Ante, za početak reći kako je to sve krenulo. Odakle je došao poticaj? Pa isto poticaj je došao kroz molitvu. Ja kad sam već bio vjeroučitelj i kad sam sa Sarom ušao već u štos zajedničkog života i brak, smo imali vrijeme i za sebe i za posao i za druge stvari, za zajednicu, jer tad smo još išli na Božju pobjedu i na neke druge susrete. Falilo mi je nešto. Rekao sam, Bože moj, pa osjećam da mogu dati sebe još više zajedno sa Sarom, ali šta je to? Evo, molim te, progovori, odgovori mi. I došla mi je želja snimiti dokumentarni film o nečemu lijepom, jer se u slobodno vrijeme sam se bavio filmom i film je moja prva ljubav i sad dobro poznajem i režiju, produkciju, glumu i scenarij. Tad sam ono bio više onako u produkciji, recimo. Nisam se htio odvažiti kao redatelj, ali sam rekao Sari, pa evo, ajmo nešto naprijed što će biti konstruktivno, što će formirati čovjeka. Mm-hmm. I onda mi je Sara rekla, pa da snimimo film o Udruzi Betlehem, pator Marku Gogoviću, čuli smo za njega. I rekao, pa hvala ti na tom odahnuću, Sara, idem sa ja i patorom Markom. Jedan mail je bio dovoljan, pator Marko je rekao, može Ante, krenimo u realizaciju filma. I film je bio snimljen i pušten u Župe 2013. godine. I to je stvarno ovako bio uspješan film, bilo je suza, bilo je obraćenja. Kasnije sam to saznao i kroz to moje promoviranje udruga Betlehem, odjednom smo se našli u pro-life-u. Odjednom, kroz taj film, dakle kroz tu ljubav prema filmu, smo se našli u pro-life-u. I rekla mi je Blaženka Bakula iz Betlehema koja vodi Betlehem Zagreb, Ante, kad jednom uđeš u pro-life, ako goriš, nećeš se moći izvući. I to je istina. I na to se nadovezala inicijativa 40 dana za život, jer mi je prijatelj prepoznao rad
kroz udrugu Betlehem i rekao: Ante, zašto ti ne bi pokrenuo inicijativu sa Sarom ovdje u Hrvatskoj? A to je bilo na Božić 2013. godine. Kad sam isto molio Boga, odgovori mi do Božića za još nešto gdje mogu se dati. I to se dogodilo. Rekli smo, pa ajmo se pomoliti da vidimo to Božja volja, i kroz molitvu smo opet dobili znak da Bog želi inicijativu u Hrvatskoj. I sad kad gledamo retrospektivno nakon 5 godina, stvarno je to bila Božja volja. I kad je inicijativa krenula u Zagrebu, mnogi su nas ismijavali, pa bilo i u crkvi takvih nekih čudnih pogleda, a još više među novinarima i u svijetu. I mi smo samo krenuli, idemo, to je nova evangelizacija, idemo na margine, svjedočiti radosnu vijest, donijeti svjetlost tamo gdje je tama. Ti ljudi ginu. Čovječe, ljudi ginu, mi činimo grijeh propusta, svaki dan prolazimo pored bolnica, idemo na neke svoje, ostvarivati neke svoje ciljeve, živimo svoj život, a pored mene moj bližnji umire. Ta majka koja ide, u većini slučajeva ne želi pobaciti, već je prisiljena, ona je zlostavljena žena, jer je obitelj se odriče ako će roditi dijete. Partner bježi od nje, muž bježi od nje. Dakle, to je zlostavljanje na tu ženu tako snažno da nema se kome obratiti. I šta ćemo mi biti poput onoga svećenika ili leveta koji su prošli pored čovjeka kojeg su uništili razbojnici, kojeg su osakatili razbojnici? Nego će doći Samarijanac nepoznat i pomoć mu. A taj Samarijanac je zapravo Isus. Nema ko drugi nego Isus. Ko će tu biti. I mi, Isus želi da mi donesemo toga živoga Boga. Njega primamo, ljudi moji, svaki dan na svetoj misiji, živimo taj sakramentalni život. Pa čovječe, pa gdje je taj krist kojeg mi primamo? Gdje je taj naš žar? Pa to je izvorište, to je snaga. I to smo mi prepoznali. Mi ćemo u Euharistiji imati snagu, u ispovjedi imati snagu, u svakodnevnoj molitvi. I to je temelj i, naravno, post kao oblik molitve za sve ostalo. I krenuli smo moliti i postiti. I nakon 2-3 čovjeka u Zagrebu se okupilo 1400 ljudi i sada nas ima preko 10.000 aktivnih sudionika, a nekoliko desetaka tisuća ljudi redovito prati rad inicijative. I to je Božje djelo. Smanjen broj pobačaja u nekim bolnicama za više od 50%. To je Božje djelo. Povećan broj poroda. Javljaju nam liječnici u ovoj bolnici, nikad nismo vidjeli toliko rođene djece. To je Božje djelo. Jer su majke osjetile ljubav. To je to. Mi moramo, zato sad dolazim tek sad na tvoje pitanje, trebamo se odvažiti. Ne možemo biti kršćani iz fotelje, moralizirati, teologizirati, filozofirati. To je dobro. Dobro je i treba. Samo treba konkretno živjeti kulturu života. Mi je sada širimo u Hrvatskoj. Bila na razini teorije koja se poslije prenijela u praksu kroz udrugu Betlehem i udrugu Djete sa nasunašce i druge pojedince. A sada kroz inicijativu 40 dana za život, buknulo je sve, nove udruge za život. Evo ovih kodovi za život što vode sad udruga Život Bira i druge udruge. To je Božje djelo. Moramo biti djelotvorni. Moramo donijeti živoga Boga. Mi moramo isijavati svjetlom Kristovim. Idući na margine. I to je žrtva. To nije lako. Ja sam dao posao, ja sam mogao raditi kao vjeroučitelj. Ja sam već radio 2 škole, imao sam sigurna primanja. Uskoro sam mogao dobiti još jedan bolji posao, isto i u školi. Bilo je pitanje vremena, ali sam se sve toga odrekao da se odvažimo u to. I sad živimo od donacije, Bogu hvala, zaposlen sam samo u inicijativi. I još par mojih prijatelja dalo je otkaze. I tu se dalo. Idemo u neizvjesnost, kao Mojsije. Nema tu, kao Abraham. Ali imamo, i Marija je išla u neizvjesnost, ali je rekla da. Rekli smo Bogu da. Sara je to prihvatila. Bilo je malo tu raspada, pa kako ćemo sad? Neizvjesno je, pa... Ne, nije bilo lako, jer nikad nije lako kad si izložen. Znači, sigurno, baš me je bilo strah, obitelj ti je tu na udaru, prvi smo, ono. Ali eto, kad ti staneš, kad se odvažiš, staneš ispred te bolnice i moliš, to je jedan poseban doživljaj. Znači, to je poseban doživljaj molitve, kao da sam Isus stoji ispred tebe i ti se tu moliš za tu malenu bebicu, za tu ženu koja ide pobaciti. Ako ti gledaš u toj bebici Isusa, onda ti nije teško izaći molit pre bolnicu. Da. Ono, nije te ni briga da li će te neko popljuvat. Znači, učinio bi sve samo da se i život i majke i djeteta spasi. Jer to nije samo beba koja je ranjavana, koja je osakaćena, ubivena, nego je tu i ta majka koja cijeli život trpi.
Mi imamo i program Oprostom oslobođene za majke koje su pobacile. I kad ti vidiš te žene koje nas godinama nose tu ranu koju nisu s nikim podijelile, kad se one ispojede nakon 40 godina, to je nešto neopisivo. Mm-hmm. I sad imamo i za očeve program. Jesu napokon počeli očevi govoriti, a što je s nama? I javno idu. Žene će više to iznijeti u javnost, otvorenije su. Muškarci to ipak drže za sebe. Čak neki koji idu u redovitu crkvu ne ispovijedaju ga pobačar, misle da je to žensko pitanje. Hej, moj prijatelju, kad mi njima približimo, onda oni odu na ispovijed. Jer to su mi svećenice rekli. Slabo muškarci ispovijedaju taj grijeh, a jako su odgovorni. Sigurno. I sad je ta se isto svijest budi i sad već imamo, evo, neovisno nama, osnovana je udruga katoličkih muževa. Moji divni prijatelji tamo su toj udruzi i oni baš žele progovarati kroz tu udrugu jednu katoličku muževnost i odgovornost. I pokazuje se, vrijeme pokazuje, sad sve više se pokazuje koliko ova poruka za život i kultura života dolazi i do onih koji nisu u crkvi, a tragaju i traže. I evo što je Sara rekla, to je bio taj strah s njene strane, a s moje strane isto strah. Može li to sada prihvatiti tu žrtvu da sam ja često na putu, da često odlazim drugim majkama, drugim trudnicama, a trudnica je doma, djeca su doma, a sa prijateljima s vama moram imati i drugu obitelj. Evo, jedna nam je sad majka u bolnici završila, htjela je pobaciti. Bogu hvala, odlučila rojiti, osigurali smo im režije, higijenske potrepštine, hranu, sve besplatno, ali izgubila je plodnu vodu. I kome će se druga ona javiti nego nama? Meni i mojoj kolegici Dijani. Evo, mi danas idemo posjetiti. U bolnicu Dijana je bila jučer. Da, to je druga obitelj. I to je još jedna žrtva dodatna. Da, da, jer se radi o ljudima. Da, upravo, ljudi, a to je ta ljepota žrtve. To je tog Isusova kad kaže daj sve što imaš. To je ona, ne desetina, već punina. Ja želim gledatelj potaknuti. Razmislite malo što još ono možete dati, a niste još dali za osobu pored sebe, odnosno za Isusa. Žene su te koje su nekako posebno, ipak su nositeljice života i posebno su napadane danas u društvu i obezvrijeđivane. Zapravo neki pokreti, novi valovi u 20. stoljeću nisu nam donijeli ništa puno, osim zapravo nekakve naše destrukcije društva koja je došla preko žene. Kažu, ako ženu uništiš, uništio si društvo. Ako želiš uzdići društvo, prvo moraš uzdići ženu na njeno ono osnovno dostojanstvo. I ljudi nekad misle da što se tiče žena, evo trudnica, da 40 dana za život zapravo samo moli pred bolnicom. I drago mi je, zapravo je to mediji koji evo nisu objektivni, možemo to tako reći, nisu u tom smislu u punom profesionalni i ne donose cijelu sliku. Ah, molitelji pred bolnicama, evo onih molitelji pred bolnicama. Ali u biti tu se radi o svakodnevnoj žrtvi, radu, prisutnosti uz živote, uz najmanje dva života, uz trudnice. I da je samo zbog jednog života evo vrijedilo je. A je bilo je tu i puno više. Evo koliko je spašenih života? Onako okvirno. Više nego jedan dječji razred. Dva dječja razreda. Mi znamo za 57 života. S time da koliko još ne znamo. Ne znamo jer u nekim bolnicama kroz 40 dana nije napravljen ni jedan pobačaj. To je evidentirano. Dakle, a inače zna biti kroz cijelu godinu su redovito pobačaj. I vidimo tu plodove. I nam je primjerice, jedna gospođa nam se javila, poslala sliku fotografije djeteta svoje djevojčice koja ima 2 godine. Neću vam reći ko sam, moram vam ovo poslat jer sam i planirala pobaciti. Išla sam u Vinogradsku, ali kad sam vidjela te molitelje, dirnulo me u srce da neko može stajati tu za mene, a ne pozna me. Vratila sam se kući i donijela odluku za život. Eto. I što je zanimljivo, na toj fotografiji još je njezin brat. Dakle, ona je rodila još jedno dijete, ali nije tada razmišljala oče u pobačaju. Dakle, mi mijenjamo cjelokupnu svijest. Dakle, ti mladi koji prolaze, možda ne razmišljaju o tom problemu, ali će njima ući ta poruka i kad im se dogodi ta situacija ili neka situacija gdje moraju posvjedočiti za život, oni će biti za život, a da možda nisu ni svjesni da im je ova inicijativa oblikovala svijest
onu istinu im dala u srce. Tako da je velik broj spašene djece već u budućnosti, a za koju ni ne znamo. Mm-hmm. To je sigurno. Da. Posijali ste, a plodovi će se vidjeti sigurno i kasnije. Da. Da, to je neopisivo osjećaj kad ti mm-hmm. držiš u rukama tu bebicu koja je trebala biti pobačena. Onda kad gledaš dječicu koja se igra s našom Manom danas, trčkara je, vesela su, to je stvarno neopisiva radost. To je dijete tu, a mogla biti u smeću, u kanalizaciji. Da. I majke nama danas zove prve govore, hvala vam što ste bili uz mene, tek sad vidim kroz ovo dijete što sam mogla napraviti. Mogla biti ubijena, mogla sam se... Ajde, evo, vidite, da. To je dijete. One su sretne, nijedna nam nije do sad rekla, joj, zašto ste me nagovorili. Da, nijedna. Jedna je gospođa poslala svoju kćerkicu sa velikom bombonjerom, odnijela je moliteljima i napisala na poruci, ja sam danas živa zbog vas. Prekrasno. Znači, malena ima možda 3 godine, jel? Ne, to je sad, to je jedna druga djevojčica koju su isto pomogli, to je majci drugi ljudi. Ali ona sad zna da smo mi nastavljamo to dobro djelo. Djevojčica već sad ima 10 godina. I zamislite, curica od 10 godina sigurno će svjedočiti svojim prijateljicama koje će biti otkačene i koje će začeti da reći da rode, evo vidiš, pa vidiš mene, tu sam mogla sam biti ubijena. I pobačaj ubojstvo. I sad je sve više ljudi svjesno toga da je to stvarno ubojstvo. I ljudski život počinje začećem. I svako ljudsko biće ima pravo da se rodi. Ali ono što je važno, tu ne smijemo izostaviti majku i oca koji su u toj teškoj dvojbi hoćeli ubiti ili pobaciti svoje dijete. Mi smo tu i radi djeteta i radi njih, jer majka je ta žena ta koja je danas najviše zlostavljena u društvu. Cijelom društvu, cijeloj našoj zapadnoj civilizaciji, žena je zlostavljena i mi za sebe kažemo da smo feministi. Istinski feministi kojima je djelovanje kristocentrično. Jer Isus Krist je bio feminist. Isus Krist je prilazio ženama. Isus Krist je opraštao bludnicama. Isus Krist je došao kroz ženu, 9 mjeseci bio u utrobi svoje majke Marije. Dakle, zato Sotona ne može podnijeti ženu. Jer zna da je kroz čovjeka Bog djelovao, utjelovio se i da je čovjek rodio Boga. Dakle, to je ta ljepota. I to je razlog zašto Sotona ne podnosi krunicu, ne podnosi djevicu Mariju. Jer znamo da ne može protiv Isusa, protiv Boga, ali protiv čovjeka nema. Dakle, to je čovjek koji je iznad njega. Da. Uz Boga stvarno smo snažni i ne trebamo se bojati ničega. Pa ni ovih đavolskih napasti. Tako je, apsolutno. Hvala Sara i hvala Ante. Učinili ste nam evo veliku radost i čast što ste bili s nama u ovoj emisiji. Evo, pozdrav svim gledateljima i Božji blagoslov. Pozdravljam ja sve gledatelje u imenu Isusovu i pozivam vas na djelovanje, bilo da je u pitanju apostola za život, bilo da je u pitanju bilo koje drugo djelovanje u krilu crkve. Hvala vam. Dragi naši gledatelji, ne zaboravite, ovo nije pitanje koje se tiče samo crkve, to je pitanje koje se tiče puno šire stvarnosti. Život počinje od začeća i završava prirodnom smrću. Branite ga poput naših današnjih svjedoka, bez straha i s Kristom. Hvala vam što ste bili s nama. Doviđenje i Božji blagoslov.